Učenici osnovne škole Lapad prvo polugodište na dolazeće školske godine će biti bez dvorane za tjelesni odgoj. Problem je još veći jer im se na jesen pridružuju i učenici osnovne škole Montovjerna. Nakon uvida u trenutno stanje škole, utvrđeno je da je krov sportske dvorane ulegao te da mu prijeti urušavanje. Dakle, što se tiče osnovne škole Lapad, odnosno dvorane u osnovnoj školi Lapad, nakon istraživanja i uvida u trenutno stanje, utvrdili smo da je krov na osnovnoj školi Lapad u potpunosti ulegnut, što bi moglo izazvati urušenje i samim tim ugrozu ljudskih života ukoliko bi unutra bio bilo tko. Tako da smo zaključali, posljednjih 15 dana se navedena dvorana ne koristi. Radovi na krovu sportske dvorane započet će tek na jesen. Tijekom ljetnih mjeseci će izraditi se jedna studija i prijedlog projektnog rješenja kako navedeno sanirati, i onda očekujemo negdje do kraja godine istu sanirati. Negdje tokom ljetnih mjeseci također ćemo unutar proračuna grada Dubrovnika osigurati i potrebna sredstva za navedenu sanaciju. Ulegli krov nosi sa sobom i određene probleme. Pa problem će biti velik, ne samo zato što će preći učenici područne škole Montovjerna, već iz razloga zato što učenici osnovne škole Lapad neće imati gdje vršiti tjelesni odgoj, ali evo, tu smo gdje smo. Pitanje ostaje kako će se djeci na kraju polugodišta ocijeniti predmet za koji nemaju uvjete.